Muzička akademija Sveučilišta u Puli ove godine premijerno predstavila operu Orfej i Euridika u Istarskom narodnom kazalištu. Ovo je već četvrta opera koju su studenti postavili za istarsku publiku. Jedno od najpoznatijih dijela operne literature izveli su najbolji studenti Pulske muzičke akademije uz pratnju orkestra, a dvije su predstave imale dvije različite postave pjevača. Režiju potpisuje redatelj Ozren Prohić, a dirigent je Domenico Briški. Glukova opera Orfej i Euridika jedna je od najpoznatijih i najizvođenijih opera uopće. Priča o vječnoj ljubavi gdje Orfej, ne prihvaćajući smrte svoje voljene Euridike, kreće u potragu za njom u zagrobni život. Prvo je Glukovo reformatorsko djelo u kojem je virtuozne bravure melodija tadašnjih opera zamijenio jednostavnošću stavljajući u prvi plan dramsku radnju. Početak ove opere označava zbor nimfa i pastira koji slavi ljubav i skoro vjenčanje Orfeja i Euridike, no kasnije slijede zapleti zbog kojih u podnaslovu ove priče stoji najtužnija ljubavna priča, što već u početku nagovještava i ljubav i tragediju. Orfej i Euridika doista je jedna od mitoloških priča koja govori o ljubavi i gubitku, i to ne samo o tome što znači za osobu kada njegova ljubav umre, već i o tome što je sve ta osoba spremna žrtvovati samo da bi još jednom bila s voljenom osobom.